Što je lom lubanje? Lom lubanje se općenito definira kao razdvajanje u lubanji. Prijelom i lubanja mogu uključivati ili isključivati ozljedu mozga. Ako je mozak ozlijeđen, to može rezultirati krvarenjem koje može uzrokovati brojna neurološka oštećenja. Nisu svi prijelomi lubanje tako teški, kao što postoje različite vrste fraktura lubanje. Liječenje ove ozljede tipično ovisi o ozbiljnosti simptoma i tipu prisutne frakture. Postoji mnogo mogućih uzroka frakture lubanje. Općenito, bilo koja tupava sila u glavu može potencijalno slomiti lubanju. To se obično radi u automobilskim nesrećama, s teškim padom ili napadom. Pojedinci koji često sudjeluju u sportskim aktivnostima često trpo ovu ozljedu. Iz tog razloga, sportašima se obično savjetuje da nose neku vrstu zaštitne opreme za glavu. Prijelomi lubanja lubanje su jedinstveni po tome što postoje različite vrste ozljede glave. Ako je lubanja utonula kao posljedica traume, stanje je poznato kao depresivna fraktura lubanje. Potonuće koštanih fragmenata može značajno utjecati na mozak. U teškim slučajevima mozak se potencijalno može probušiti fragmentima. U takvim okolnostima ova ozljeda može postati životno opasna situacija. Neki ljudi s neinvazivnim depresivnim frakturama lubanje možda neće trebati operaciju, međutim, to može biti potrebno u mnogim slučajevima. Operacija se može koristiti za oslobađanje pritiska iz mozga koji može biti uzrokovan raseljenim kostima. To će također predstavljati priliku za uklanjanje stranih tijela iz mozga. Ako se mozak ne ozlijedi, kirurgija može biti potrebna samo u kozmetičke svrhe. To obično znači popravak oštećene lubanje. Do frakture bazilarne lubanje dolazi kada se ozlijedi baza lubanje ova vrsta ozljede je obično rijetka pojava u većini slučajeva bazilarni prijelom će zacijeliti sam i operacija nije općenito potrebna očekivati u slučaju teške ozljede mozga za razliku od većine općih depresivnih prijeloma bazilarni prijelom može dodatno oštetiti strukture osim lubanje i mozga na primjer sinusi također mogu biti povrijeđeni ovim prijelomom Simptomi fraktura lubanje obično variraju od osobe do osobe. Neki od najčešćih simptoma uključuju glavobolje, bolove lica, modrice, zbunjenost i poteškoće pri održavanju ravnoteže. Također može biti problema s vidom i sluhom odmah nakon ozljede ili u danima nakon njega. Moguće je izgubiti svijes kao rezultat frakture. Neki od najozbiljnijih simptoma mogu biti krvarenje u mozgu, oči, nos ili uši i curenje cerebrospinalne tekućine. Važno je što prije dobiti liječničku pomoć za osobu s frakturom lubanje. Liječnici će obično brzo naručiti diagnostičke testove, koji će pružiti najdetaljnije poglede na mozak i lubanju. Kompjuterizirano skeniranje tomografije, CT, može se koristiti za pružanje detaljnog prikaza glave. Alternativni test je magnetska rezonancija, magnetska rezonancija, koja je ponekad poželjnija, jer može pružiti izvrsne poglede na povezivanje živaca i tkiva, uz organe.